Krasivo ljudi, znači sad ću da vam pokažem. To sad ćemo igrati Roblox, copy test, run is easy. Ljudi, prepare the best. Ljudi, igramo Roblox sa novom kamerom. Kamericom. Nikici, Bukici. Znači, moj drugi akaunt sa telefona se, znači, sve možete reći, znači, Nikola, kako se zove? Nikola ne čuješ? A? Stavim ti video. Ok, ljudi, izvijem po našoj mami. Ovako se zove, znači,